Atlas filozofije Epikur. Epikur oko 342. do 271. prije Krista utemeljio je učenje koje se posebno tiče prakse. Njegovu su školu nastavili prije svega Rimljani Horacije i Lukrecije, čiji spis o naravi stvari oko 50. prije Krista uz nekoliko Epikurovih zbirki, izreka i pisama vrijede za najvažniji izvor. Epikurova fizika temelji se na tri načela. Ništa ne nastaje iz nebitka. Zatim, ništa ne nestaje u nebitak. I po treće, svemir uvijek bijaše takav kakav je i sada i uvijek će biti takav. Svemir se sastoji od tjelesa i praznine. Postojanje prvih poznato je iz opažanja. Praznina je pretpostavka za stajanje i kretanje tjelesa. Epikur se naslanja na Demokritov atomizam. Tjelesa su nakupine atoma. Atomi nemaju kvalitete osim oblika, težine i veličine. Matematički su djeljivi, ali fizički ne. Jer samo je tako razumljivo da se ne razrešuju ni u čemu, ali i da pokazuju različite oblike. Iz različitog oblika atoma proizlaze forme tjelesa. Atomi zbog svoje težine neprekidno paralelno padaju kroz prostor. Slučajno neki mijenjaju smjer, udaraju od druge, isprepliću se i tako proizvode tijela. Količina atoma i praznina neograničene su. Epikur stoga tvrdi da u svemiru postoje bezbrojni svjetovi. Epikurovo učenje o spoznaji naziva se kanonika. Fizički temelj su slike, one nastaju otjecanjem atoma s površine tijela. Oni u promatraču stvaraju fini otisak predmeta u materijalnoj duši. Osjetno opažanje mjerilo je istine. Istinito je ono što je zbiljski viđeno ili na temelju promatranja svačeno mišljenjem. Ponavljanje slika ili utisaka dospijevamo do predpojmova, prolepsis, koji tvore temelje razumske djelatnosti. Ako se mijenja, doksaj, što ih je stvorio um, odnose na zamjetljivo, mogu osjetilnim opažanjem potvrditi se te vrijediti za istinite. Zatim proturječiti osjetnom iskustvu ili se ne potvrditi te time biti odbačni kao isprazno mnijenje. Ako se odnose na nezamjetljivo, onda su lažni ako proturječe zamjetljivom i istiniti ako im u osjetnom iskustvu ništa ne proturječi. Prazni prostor, na primjer, zbog kretanja je logički nužan, a ni u pažanju ga ništa ne opovrgava. Obmana i zabuda uvijek se nalaze u onome što je u mislima dodatno s obzirom na ono čemu treba potvrda ili ne pobijanje, a što se onda ne potvrđuje ili opovrgava. Etika je sržni dio Epikurova učenja. Njezin je princip ugoda. Svako živo biće po naravi teži ugodi, a izbjegava bol. Cilj života je dakle ugoda. Epikur definira ugodu kao odsutnost bola i nemira. Stoga između ugode i bola nema nikakva međustanja. Kad se odstrani fizička bol i psihička, postiže se ugoda. Epikur podcrtava mogućnost postizanja ugode. Ako se zadovolje elementarne potrebe odstranjivanjem gladi, žeđi i tako dalje, nema više povećanja ugode, nego samo njezine varijacije. Samo osjećaj ugode postaje raznolikiji. Stoga Epikur potrebe dijeli u tri grupe. Naravne i nužne, zatim naravne i nenužne, i zatim ništavne koje nastaju samo zbog krivog mnijenja. Zadovoljenje potreba prve vrste može se postići bez napora. Epikur stoga skromnost drži za važnu krepost. Razum prema nekomu računu ugode odvaguje ono što njoj pridonosi ili odnemaže, te izbjegava ugodu koja tjelesnim bolom ili duševnim nemirom može prouzročiti veću neugodu.
Politička djelatnost, na primjer, prema Epikuru, donosi toliko nesigurnosti u životni tijek da savjetuje život u skrovitosti. Ataraksiji, ispravnom životu bez nemira, osim slobode od tjelesne boli, pripada i duševna sloboda od nemira i zablude. Tome služi i uvažavanje kreposti. Mudrost će, na primjer, usmjeriti na pravednost, jer inače nikako ne može biti suguran od sankcija društva. Što je pravedno stoji u konvenciji koju su ljudi ugovorili zbog sigurnosti onog što im koristi. Mora se i ona mudrost prakticirati koja nam se nudi kao najsigurniji vodič do ugode. Odbacivanje krivog mišljenja služi prevladavanju strahova koji škode ataraksiji. Prema Epikuru, bogovi ne zahvaćaju u svijet. Oni imaju sretan život čiji mir ne kvare napornim zaduženjima. Ni Epikur ne smatra da tijekom svijeta upravljaju nužnost i sudbinu.